žena koja je prerasla u tradiciju i mi ćemo se kao grad dalje truditi da ih podržavamo u tome, jer to je sad jedan već prepoznatiji piksel u predstavnike klubova koji su voditelji njihovih ronjenja i tako dalje, da se organiziraju u grupe prema ronilačkim kategorijama, da se brinu za članove svojih grupa i da u njima vode sve sigurnosne račune koje treba. Valjda ja sam malo razmišljao šta ću reći. Jedini grad, pa ja čak mogu reći puno šire od Hrvatske, možda i u Europi i na svijetu, koji tjedan svoje proslave obilježava na dva načina. Prvo hodočašćem pomoraca, što isto je vrlo velika rijetkost, a kad se na to doda hodočašće vas kao ronioca, ja zaista ne mogu sjetiti nijednog drugog grada koji slavi na taj način blagdan svog zaštitnika Svetog Nikole. Na to biti 100 ljudi. Ima tražiti. Može. Stružen po... Ako se vidi slika. Idemo prvi sliša.